Dobar dan, dragi gledatelji. Evo, dole vidimo otočac. Ja se nalazim na Poljičkom vrhu. Evo, to je vrh jedan iznad grada Otočca. Evo dolje otočac, malo da zoomiramo. Evo dolje tu je i dip u Otočcu. Zaista se pruža predivan pogled sa ovog vrha. I na grad i na cijelo Gatsko polje. Evo autoput. Ovo dole je ispod selo Poljica. A ovo tamo u daljini je već još malo pa Švica.